vi mene na odboru za financije pitate gdje da nađete 90 miliona za smanjenje poreza i doprinosa. Pa ovim ponašanjem ne možemo naći. Negdje, ali vidite, novac ne može da ispari. On je negdje. Ali nije tamo gdje treba biti, nije tamo gdje treba biti za narod, nego je u privatnim džepovima. I propadnu tri banke, evo sad sam sve iščitala, podaci jasni, tačni, precizni, vjerujem u njih. Izvinite, u ime kluba govorite. U ime govorite. Kluba. Hvala. Tri banke propadnu. Niko nije odgovarao. Pa ne znam da li da smijem ili da se smijem ili da plačem.